Izvolite. Pripadnici policije po nalogu tužilaštva sa Savskog kantona danas su izvršili pretres u zgradi opštine Velika Kladuša. Evo, gospođo Obića, o čemu se radi? Pa evo, ovo je baš uvod u Dan nezavisnosti. Danas u podne Skupština kantona, u podne Parlament Federacije i u jutarnjim satima, evo, vi kažete iz tužilaštva da je po tom nalogu da su došli u općinu Velika Kladuša. Mi smo već imali 2020. godine jednu takvu situaciju u kojoj se direktno vladom Sanskog kantona i tužilaštvo i sprega politike uključila u rješavanje pitanja lokalne zajednice. U ovom slučaju pretpostavljam da je zbog općinskog vijeća, za oni koji ne čitaju zakone, u zakonu principima lokalne samouprave razlike dvije institucije, instituciju općinskog načelnika i općinskog vijeća. Sporna situacija je nastala u općinskoj vijećnici i mi imamo regularno izabrano rukovodstvo, jeste da je krnje, ali ono je jedino koje trenutno imamo. Da su svi mediji mogli propustiti da upitaju rukovodstvo općinskog vijeća, zamjenicu predsjedavajuće koja predsjedava već godinu i pol dana tim tijelom, to se ne može nazvati slučajnošću. Evo, danas je to bilo, ne znam što su tražili, očigledno da danas treba završiti ove političke pogodbe, vidit ćemo, čekimo i skupštinu do kraja, sve će biti jasno do kraja dana.